Yeah, yeah. pozdrav dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrošli na Joni Medi YouTube kanal, gdje ste moja, gdje ste prijatelji moji, štim kod vas, kako ste, nadam se da imate apsolutno brutalno savršeno svjetsko prvenstvo, da uživate u svjetsko prvenstvu, a danas ljudi nastavljamo sa serijalom gdje mi rulet bira draft za grupu E i grupu D, tako da će biti jako zanimljivo, a što se tiče grupe D ljudi moji, tu je bilo ono sve normalno, standardno, Francuska dobila 4 Australiju, iako Australija dala prvi gol i onda su me svi pitali, pa Johnny bre šta se ovo sa Francuskom, gube 1-0, pa šta je bre ovo? I na kraju Francuzi, Tata Žirud, spako od dva komada, bilo 4-1, objasnili neke stvari. A što se tiče, ljudi moji, uh, druge utakmice, Tunis Danska, to dosadna utakmica 0-0, iznenadila me Danska, ali mislim da će biti drugi u grupi. A što se tiče grupe, e u grupi je, je bilo, je... E, ne mogu da verujem <laughs> da su Nemci opet izgubili od nekog iz Azije. Prošli put ja mislim da ih je, uh, kako se zove, Južna Koreja razvalila, a ovog puta mali japanezeri, znači strpali necima, zavukli im dva komada, gledam ja 1-0 za Nemce, reko će Nemci da privedu u kraju, ono Japanci jedan gol. Kad ono Asano uđe i naš bivši igrač što igra u Partizanu, što igra za nas u našoj zemlji, dade i drugi komadi, brate, bili rasture Nemce, iskreno nije mi toliko ni žao Nemaca, nisam neki, nisam neki favorit za Nemce, što se kaže. I također, ljudi, bio drugi meč koji je bio izuzetno zanimljiv, znači prezanimljiv, bukvalno sediš i gledaš kako Španija buši ko stariku onog malog jadnog navasa, brate, htio sam da plačem zbog navasa, ali bukvalno ljudi moji, ja odem, brate, znači odem na WC da pišam, vratim se, oni daju tri komada, brate, da li je realno Španija ih je bukvalno rasturila, a vi pišite u komentarima ko prolazi grupu E i D, ja ljudi mislim u D da prolazi Francuska i Danska, što se tiče grupe E, ja mislim ljudi moji da će tu da ispadne Nemačka, da će proći Japan i Španija, eto to je moje mišljenje, ju, brate, izbacio sam Nemačku, i evo nas ljudi u Fifici Mobile Danas mi je rulet bira draft Za grupu D&E, bit će Biće jako zanimljivo Naravno prvo ćemo biramo formaciju Ali ljudi pošto danas igra Srbija Samo želim ljudi moji da kažem Srećno momci I dajte Brazil da se igramo <laughs> Idemo momci Samo da napravimo nešto dobro Na ovom svetskom prvenstvu imamo jaku generaciju Dobru reprezentaciju I daj Bože da daleko da, da, da doguramo Što se kaže a mi počinjemo sa formacijom. Daj da vidimo koju formaciju ćemo imati. Znači, za ovaj draft grupa D i P3-2. E. E, e, p 3 brate, ne mogu da verujem. Morat ću da igram u formaciji p 3 Pa šta je ovo, crni sine? Oh. I evo ga, dragi moji ljudi, sad ćemo birati igrače iz Njemačke, Kostarike, Francuske, Danske, Tunisa, Australije, Španije i Japana. To je ljudi boji grupa D i E. Dras, smo počeli katastrofalno, dobio sam najgoru moguću formaciju, realno, ali dobro, nema veze, ajde da zavrtimo, dakle će vam biti prvi igrač, prvi golman, daj golmana iz Nemačke, oba Noera da stavim, daj golmana iz Nemačke, naravno golman iz Tunisa, <laughs> logično, ko zna koji golman ima iz Tunisa, jao majko, neka se a dvojka, <laughs> dragi moji ljudi, znači, golman iz Tunisa imao OVR 67, pogledaj mu kartice, ima neko da mi nabije pet komada, baš sam zadovoljan. da ima neko danas, kako stariki što je nabila sedam komada, mi će neko danas nabiti 7 komada, sto posto, baš sam zadovoljan s golmanom. Malo je ljudi reći da smo jadno počeli, ali ajde u odbranu Francuska, Španija, Nemačka, ajmo odbrana, samo da nije neki mali Japanac, molim te, evo, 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 Španija, Španija, nemoj Japan, nemoj Japan, dobro je, Španija, Španija, ja zadovoljan, Pravi štoper iz Španije, može, možda je u timu čak i u nekog Španca. Na pojci prvog štopera dolazi Laporte, jer sam ga imao u klubu, tako da to je super, tako da daj mi prvog mog štopera Laporte, a čoveče bre, <laughs> nisam ga ni prebacio. Kakav se ja idiot, to je to, ulazi tu porte, nije loša kartica, ima se je pace, ima da gori u odbrani, uh, ali primit ćemo svakako 10 kakvog golmana ima, daj mi molim te nekog još dobrog centralnog beka iz Nemačke, daj mi ridigera, može Francuska, centralni bek iz Francuske, ima u Pamekanu, ima, ima dosta zanimljivih, sad ćemo nekog da nađemo. Dragi moji ljudi, u klubu imam Konatea, tako da od Francuza će tu da upadne Konate, tako da može fino, za sad ovo izgleda sem golmana, odbrana nije loša, tu je brzi Konate, lik ima 95 pejsa, ima gori pejsa, čas 100%, ajde da vidimo ko je sljedeći, nebo Japan, molim te, Španija, opet Španija, hoho, -ho! brate šta je ovo, ću ja sastavljam sastavljam repu Španije ili ću da sastavljam repku, ovaj, mislim, grupu E i D, mislim, šta je ovo šta se dešava? Evo, dragi moji ljudi, šta španci imaju, imaju Laportea, imaju Torresa, imaju Ramosa. Mi ćemo ajde uzeti Paula Torresa, čisto ajde nekog da kupimo radi reda, da imamo i tog trećeg štopera. Nažalost, nemaju ništa bolje, zato što još nisu te došle grupe u FIFA, a ja volim da koristim za ove draftove FIFA World Cup kartice, tako da... Šta je, tako je, izgledat će nam draftovi očajno i ružno. Šta drugo da kažem, me kupio tri dana, mu treba se, hvala Bogu, kupio si se, dobro si se, setio se kupiš. Fino je upo tu ljudi ili ovaj, kako se zove Paul Torres, tako da odbrana izgleda jako zanimljivo. Golman je krajnje, krajnje katastrofalno dramatičan, a mi idemo ljudi na sredinu, ne idemo na sredinu, idemo prvo na left-back left bingera i onda idemo na right-back bingera. Bingera. <laughs> right-back, ne mogu da izgovorim koga šiša, aj, aj, daj nekog, samo da nije ovaj iz Tunisa, bolim te, samo da nije iz Tunisa. Ne, Tunis, ne, ne, Australija, iz Australije, dobro, ajde, znači, left-back binger, left-back vinger je iz Australije, ne znam da izgovori, čovječe. Uh, baš mi se posreći ovaj levi bek, uh, left back binger iz Australije, zato što tu ima ovaj behimi, a možda, čekaj, čekaj ljudi, možda imaju nekog na poziciji Uh, left mida zato što možemo da koristimo, tu može ljudi da ide left mid, tako da možda imaju nekog boljeg na left mida, naravno da nemaju ništa, tako da uzimamo ovog Berhimalija, kako se već lik zove, ne znam ni kako se zoveš, jer ti sine u Australiji skače sa kengurima, jao majko, zašto ti, zašto Australija, nema veze, ajte, draft je katastrofa i ovako živa. Dragi moji ljudi, znate šta je najjača fora? Što ovaj lik ima sto, preko 104 pejsa? To je, ljudi moji, najjača fora, a sad idemo na drugu poziciju right finger beka, da vidimo šta će doći na right finger beku. Uh, tu dolazi isto čovjek iz Australije, pa majku mu pol... Pa je realno, jao, jao, Ubit Ubiće me ovo, ubiće me. Naravno, brate, da nemaju nikog na, na right beku, imaju ka, Kačarić. Tako da Kačarić će morati da uđe. Jao Kačariću, ja za tebe plaćam 9000 coinsa. Gle koja kartica, raspad sistema. Jao Kačariću! Na pojci right backa je došao Kačarić iz Australije i trenutno ekipa izgleda ovako. Ima neko da me našamara 5-0, ali nema veze, pogotovo što ja ni ne znam da igram u ovoj formaciji. Da vidimo dakle će biti prvi CM, daj nekog Nenca, Kimiha ili tako nešto. Jao, sijem iz Kostarike. Jao, rulet, baš me danas ne voliš. Majke mi, ne voliš me. Jao, zašto sijem iz Kostarike? Ko zna... e, Možda ja imam nekog u klubu, ajde da vidimo. Možda ja imam nekog sijema u klubu da ne moram da idem da tražim tamo da se mučim po barketu. Ma, verovatno da ga imam, sto posto. Kostarika ima jednog jedinog sijema koji se zove tjeda. Te si ti legendo, ti ćeš da u ekipu, vid kako je sladak ljudi moji, pa pr gledaj ga, baš je fin s tom frizuricom, jao, samo si mi još ti fa, ima dobru karticu, gledaj kartice je, sve preko 70, mo ovaj je brutalan, mo ovaj je genije, ovaj je izmislio toplu vodu bre. Uh, dragi moji ljudi, jeste gledali neke, nekad komediju i neku, neku dramu, neku onu ludu dramu, e pa ovo je ljudi moji, takva drama i horor i komedija u, u isto vrijeme da je smešno, majke mi, gledaj na šta liči ova ekipa. Ovo je ljudi klasičan raspad sistema i propast. Daj mi neku kimika ili tako nešto. Daj nešto ludo. sijam iz Francuske. Ma sad ću Pogbu da odem da kupim. Jebeš mi sve. Ma mora Pogba da upade. Možda i on čuva meni. Čekaj mi možda i nekog iz Francuske. Nema dragi moji ljudi Pogbice. Ali mislim da će ovaj igrač savršeno upasti. Pajste ovo, pajste ovaj finič u amenima, lik ima takvu finu i brutalnu karticu i dobar je, dobar je, nije loš, za sad se popravlja skor ovog našeg ludog drafta. Idemo, ostala su ljudi još tri igrača, bit će do kraja zanimljivo, daj mi nekog Nemca, molim te, <laughs> daj Španca, ajmo nešto, Pedrija, Gabija, Danca, e, može Eriksen, ajde idemo po Eriksena, što da ne, ajde. Naravno, dragi moji ljudi, da Erik se nije sijem da igra kema, a mi ćemo tu da stavimo našeg bratinu Hojbjerga, gde je, evo ga, Hojbjerg iz Danskice, fino će on tu upasti i ostalo će još dva strajkera. Bolje bi bilo da na prvom strajkeru bude Francuz, a na drugom strajkeru da bude uh, Morata. Mora Morata da dođe, ne, da bude Žiru. Ako bude Francuz, uzivam Žiru, ja ne zanima me je mada fucking... Nemačka! on oni imaju samo Vernera brate, na strajkeru. Jao, jao! Mogla jedno deset puta bolje, ne! Naravno, na strajkera prvog stavljamo timu Vernera jer Nemačka nema iskreno boljeg strajkera. In neka drugi striker, ljudje moji. Evo, evo vidite, ima mi seksi žirua. Znači, ima mi ljudi seksi žirua. Imam mi in ovo, kako se zove, benzemu. Imel sem <laughs> 91 MVP, pa sem ga uložil. Da, in brat, neka bude francoski, da ne bo francoski, bonim bo, ja moram da stani žirua. Ja moram, da grem sa žirujem in to je tačka. Znači, Avstralija. Ne, ne, ne zanima me, vrtimo dok ne bo Francuska, ja moram, da grem sa seksi žirujem. Ja obožavam Žirua, Žiru je moja ikona. Uh, Kostarika, brate, sve hoće da mi da sem francuski, sad ovo rulet namjerno mi radi, ako sad zavrtiš neku drugu zemlju, <laughs> nije bitno, ja ću staviti svakako žirua. Tunis, uh, rulet, sine, ajde da se mi pozdravimo na poziciji drugog strajkelja. Ljudi moji, mora jednostavno, ja se izvinjavam svim ljudima što kršimo pravila drafta. Vitimo mi 90 Ronalda dobio ga. Stavljamo ljudi seksi, seksi žirua, ili bez seksi, seksi žiruva. ja ne mogu da zamislim futbal. <laughs> I nažalost, ja mislim da je on njegovo posljednje svetsko prvenstvo jedan od najjačih napadača ikada. I ovako ljudi izgleda draft vezan za grupu E i D kako se vama sviđa, nije loše, s obzirom da nemaju puno nekih kvalitetnih kartica iz, grup, iz FIFA World Cup Championsa, ali trenutno to ovako ljudi moji izgleda, a čekamo sutra naravno Srbiju, Brazil i šta sam još teo da kažem, vrate mili, nema pojma. Ne znam, idemo na utakmicu, idem da danas sa dva komada, Vjerujte mi, žiruje tata igre bre. Evo nas, dragi moji, prisustvujete jednoj izuzetnoj utakmici. <laughs> grupa, ja zaboravio sam, promenim dres engleske, ja gle protiv koga igram. Ovoj lik ima 124, 120p, 7, 124, da li je ovo realno? Da li je ovo moguće? Gle koju ekipu lik ima. Majko rođena, brate, mili, vidi šta ja imam. Vidim šta ja imam. <laughs> ja imam 67 golmana. Lik mi šute na gol, ja sam gotov. Ovoj lik će da izađe iz utakmice. Još bolje ako izađe iz utakmice, ljudi, ja ću imat šanse ovo da dobijem. Lik će izaći iz utakmice, ja ću imati ovo šanse da dobijem. Ja od sam promijenim dresove, trebao sam staviti dresove francuske, ali nemam veze, neka ostane engleska. Ajte, dešava se svakom, ali dobro, meni se to često dešava. Ajde da počnemo sa utakmicu. Sad stvarno čekamo uh, 36 sekundi da istekne. I evo ga ljudi počinje meč između 127 ekipe protiv moje malo grdno katastrofalnog drafta grupe D i E. Tako da očekujem da će ovaj lik da me razvali. Ajde da počne više utakmica. Ja ću ljudi potruditi što više da se branim, što više da se dodajem. Jer protivnik ne igra, to nam ide u, pre, u prilog, u prednost. E će, ovaj po, će ovaj izvesti, brate! Da li ovo, a nije bug, ja rekuo bug, brate, tri dana mu, bra... ne, brate, treba si Werner to da uzmeš, Werner, vidi ga, čuva meni, vidi ga, čuva meni, e, kako ću ja primiti šest komada, vi ne vi ste svjesni, čuva meni, ne daj, Ua! uh, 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 ja se samo bojim kad oni otpucaju, majkim, ja se bojim samo kad oni otpucaju, ja imam na golu čovjeka koji se zove uh, Ben Saidi, bravo, Ben Saidi, care moj, Paulo Torres, polako ćemo ljudi da izvuče možda i neku nerešenu, možda čak i da napadnemo, ajde da napada, probamo makar da napadnemo, Berihali, Berihali, Hojbjerg, Tedi ima makar dober pas, evg, karač, karač, kako se zove? Ne, karač, pa što raj, što si ne. Dobro, loš, došlo je ljudi lopte do Wernerja, Werner, Werner lopte je tam okoču, ameri, a če ameri, behraji, vidi ga, behraji. Kot da v življenju ni preveč trčal, dodaj mu, do... ne, ne, sad smo ga naj najbali, vid sedaj, ovi kako smo ga najbali. Gledajo, no ne gre se s kulsom, gledajo. Paul Skulls, tamo je Di Maria, a joj, ne daj mu dole, ne, ne, evo ga Karasko, Karasku, Jani Karasko, opasno, bravo, porte tata, Laporte, tata igre, bre, evo ga Žiru, mada fucking seksi Žiru, ne, ne, Kulibali, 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 uh, Hojbjerg, uh, schools. Uh, ne, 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 gol, evo ga, uh, dobro je promašio idiot, uh, Uh, srce, znači ljudi, htelo srce dva puta mi stane. Ben, ovaj, ja mislim da ovaj Ben ima moći ovaj, sile, da ima moći džedaja, pa da odbija loptu jedan kroz jedan. Laporte, eh, Laporte, Kunde, Torres, lopta se spušta na Tedija, Tedi, <giru> Žiru, Seksi Žirujić, Žiru, Tedi, ne, Tedi, pa kako takva lopta, Tedi, Hojbjerg, vrati se, Hojbjerg, Hojbjerg! Izađi, izađi mu, olo, olo! provo kunde, Zamis da mu nije izašao, je, ja bi ga, brate, sa zemljom sastavio. Dodaj, dodaj, ču meni, u to čuva meni, trči, sad, sad imamo kontru. Samo ubaci, samo ubaci, to je ta, to je ta, trči, molim te, jao, Werner, brate, kad si sporio tri puta od 105 vidića. Kako to, Werner, kako možeš to sebi da učiniš? 0-0, ljudi, dobro je, nisam još primio gol od 126 ekipe, ja zadovoljan bolje ne može, vjerojatno zato što sam uzu pogrešne dresove, zašto nisam uz dresove francuske. Karačić, Karačić, Tedi, Tedi. Hojberg, ja očekujem ljudi Žiru da da gol. Očekujem od Žiru-a gol. Evo, znači od Žirua očekujem gol, najmanje gol. Najmanje od Žirua očekujem. desi Žiru napad? Vidi ga nema da skoči. Vidi ga, vidi ga gde? Žiru! Evo, loži Žiru, nije ovo Teddy, ovo je Čuameni, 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 jao, mogli smo 1 nula lagano da povedemo, jao, Čuameni. Ovoj ovo Teddy je dobar, ovoj 74 i Teddy opasna kartica života mi, je opasniju karticu davno nisam video. Uh, Van de Sar, vidić, vidi ga Vidaja, e, eh. vidi ga Vidaja, čovek, Hadžika, Hadži, jako zanimljivo, lopta je tamo kod Roberta, Roberto Carlos, Lopte kod Carlos, Karaska, Karasko, Janik, ne, bravo, kunde, tata, kunde, tata. Ne, čuo meni, bravo, gre, pogrešili su, ne, ja sam pogrešio, zašto grešim? Berhabi, bravo, Berhani, kako se već zoveš, brate, Tajo, kunde, kunde, Torres, kraj, ne znam kako se zove, Tedi, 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 brat, na Žirua, Žiru, Werner, Werner, samo spusti, molim, te ga, Hojbjerg, Hojbjerg, samo spusti dole, bravo, ajmo, ajmo, brat, o, vidi, brat, Karačić, šta zna, Karačić, Karačić, kako se već zove. Ne, ne smiješ da iskubiš loptu, ne, vrati, bravo, bravo, tata, vidi, tata igre, Gleko je lopta na Karačića, Karačić, Karačić, samo, Žiru, Žiru, ti mi trebaš, Žiru, vidi ga, seksi Žiru, seksi Žiru, a, Žiru, sine, očekio sam tvoj neki ludi skok, Žiru, Žiru, ne, Žiru, pa ti treba loptu da sačuvaš, Žiru, aj makar rešeno da izdržimo, ne, vrati se nazad, molim vas, trčite, molim vas, molim vas, svi trčite nazad. Sad, sad može izleti, Do, brani, brani, Ben, kako, Ben, brani, je Ben će od sad biti moj prvi golman, eto, to je to, Hojberg, Hojberg čuva meni, čuva meni, evo ga, mada motherfucking Žiru. I to je to 0-0, izdržao sam ljudi, izdržao sam, ovaj draft je vrlo uspešno prošao, jes da Lik nije igrao, a Lik ima 126 ekipu pa nije hteo da igra, ali on ne zna da igra protiv surovog profesionalca i uspeli smo da igramo 0-0, realno trebao sam gol da dam da je Žiru bio malo sposobni, a Žiru je ma nesposobni matorac koji ima 30 pace-a, a mi se vidimo u sljedećem videu, čao!